U mnogim sredinama na istoku Hrvatske je pomalo paradoksalna situacija. Stanovnika sve manje, a potražnja za mjestima u dječjim vrtićima sve veća. U takvoj situaciji našao se i grad Đakova, u kojem je sve donedavno bio zamjetan nedostatak kapaciteta u predškolskom odgoju. Nažalost, ne iz razloga što je više djece, nego iz razloga što su se promijenile životne navike, što je na sreću puno više radnih mjesta, gdje sve češća je situacija da oba roditelja rade, jednostavno nema se kuda sa djecom. Mislim, hvala Bogu da je tako, da ima više radnih mjesta, da rade i često i otac i majka i da jednostavno potreba za vrtićima se povećava. Prije 10 godina u Đakovu je djelovalo 12 odgojno-obrazovnih skupina u vrtiću. Kapacitet je polako povećan do 23 skupine, a pomogle su i općine u okolici koje su izgradnjom vlastitih kapaciteta rasteretile pritisak na gradski vrtić, te su preuzele i dio gradske djece u bliskim naseljima. No problem time, naglašava gradonačelnik, još uvijek nije bio do kraja riješen. Nego smo išli sad nekim, recimo, javnim pozivom proljetos prema vlasnicima poslovnih prostora koji su voljni dječjem vrtiću Đakovu iznajmiti poslovni prostor na određeno vrijeme kako bismo u te prostore upisali, uselili djecu. Zaista je bio ogroman posao. Ja zahvaljujem se tu djelatnicima dječjeg vrtića Đakovo koji su dali najveći obol i svim onima koji su se javili i ponudili svoje poslovne prostore. S obzirom na standarde koji trebaju prostori zadovoljavati u kojima borave djeca, uspjeli smo samo 4 prostora osigurati i na taj način upisati 56 djece. No i ovo je naravno tek privremeno rješenje. Problem je prepoznala i država koja izdašno sufinancira aktivnosti usmjerene na povećanje kapaciteta, a u koje se uključio i grad Đakovo. Mi trenutno u gradu Đakovu gradimo potpuno novi vrtić na sjeveru za 4 odgojno obrazovne skupine. Naš najveći dječji vrtić ovdje na Vili nadograđujemo na način da će sa postojećih 7 se povećati na 13 odgojno obrazovnih skupina. Uz to imamo plan još i u ovim većim našim prigradskim naseljima napraviti male vrtiće sa 2 skupine, znači tako nešto bi išlo u Budrovce, Selce i Kuševac. Građevinske dozvole su izdane za novi vrtić u Kuševcu i Selcima, te se priprema i raspisivanje javne nabave za izbor izvođača radova u Selcima. Završetkom svih ovih projekata u Đakovačkoj gradskoj upravi očekuju kako će konačno riješiti problem nedostatka mjesta u vrtiću. A o djeci i mladima brinu se i na druge načine. U ovom dijelu godine raspisani su natječaji za stipendije studenata učenika. Nešto smo povećali iznose u odnosu na prošlu godinu. Ove godine mjesečni iznos studentske stipendije će biti 180 eura, za učenike upola manje, znači 90 eura. Rok za prijavu još uvijek traje i vjerujem da ćemo uspjeti najveći broj onih koji traže stipendije zadovoljiti. Prošle godine, naime, grad je dodatno povećao predviđeni iznos za stipendije kako bi svi koji su se prijavili i zadovoljili postavljene uvjete mogli ostvariti to pravo, što ove godine, nadaju se u gradskoj upravi, neće biti potrebno.